Danas ćemo igrati Minecraft, posle 3 mjeseci, ipak, da, ni ono kako sam rekao na live-u da Minecrafta nije bilo 5-6 mjeseci, ako ste gledali jučerašnji live, znate da sam rekao da Minecrafta nije bilo 5-6 mjeseci na kanalu, epa nije tako, zato što sad sam pogledao malo da vidim kada mi je zapravo bio posljednji klip Minecrafta, i posljednji klip Minecrafta je bio kako, onaj kako je napriti skrivene stepenice u Minecraftu, onaj tutorial taj klip je izašao negde u januar 2023. godine, to je bilo prije kako zove nekih 3 mjeseca, tako da ni ono kako sam rekao učera, u jučerašnji live -u da je Minecraft bio prije 5 mjeseci, posljednji klip Minecrafta pripremljen prije pet mjeseci, nego je posljednji klip Minecrafta bio prije 3 mjeseca. Tako da li ja prije tri mjeseca previše da ne Minecraft, nemam pojma što mi je bilo. U stvari znam što se desilo, Prvi što sam se navukao da, stream, da radim streamove i da igram Stumble Guys, pa ste vidjeli u posljednjih rima sam najviše streamao Stumble Guys, Angry Birds, Epic Angry Birds i potpuno sam zaboravio na Minecraft, tako da sada vraćam Minecraft na kanalu, će biti malo češće, treba i u bude dva klipa nedeljno Minecraft, sve to zavisi, to, to ja ću sad kažem, to ništa ne mora da znači, zato što ću ja vjerojatno da radim više streamova nego klipove, sad sam više postao streamer na youtuber, jer sam ono, volim da radim streamove, a i vidim da fani, voli da gledaju streamove, tako da u prosjeku bi trebalo da bude dva ned, klipa nedeljno Minecrafta, ali to ništa ne mora da znači, Može da si opet da ne bude vesti za na Minecrafta, može da si da ne bude gzoj nedelja na Minecrafta, verovatno će biti jedan klip nedelja na Minecrafta, mada da može biti i više, može biti manje, gore dole što se kaže. Ok, da mi pređemo, kako zove, na temu današnjeg klipa, danas ćemo igrati parkour, ko se koje gleda u stream, zna, zna da sam rekao, kako zove, da će biti ili parkur, ili preživljavanje, ili lucky block, ili što sam ono to bio rekao, sam zaboravio, ali pokušam se setim, nije ni bitno, rekao sam parkour, preživljavanje, lucky block, ili što sam ono još bio rekao ne mogu osjetiti, rekao sam neke četiri stvari i ja sam se danas opredelio za parkur, tako da, da, znam stvari da ponovim, rekao sam, sam ko je gledao čerački live, re, zna da sam rekao će biti parkur, tutorial neki, kako zove Lucky Block i kako zove preživljavanje. Ja sam danas opredelio da igram parkour, a zašto? Danas sam gledao, gledao prije nekih 4-5 sata, sam gledao Serbian no, novi klip parkoura kako je igrao, pa sam zato i ja poželio da danas igram parkour u Minecraftu, zato što sam gledao taj novi Serbian no klip i mnogo mi se vidio, pa sam poželio i ja da igram parkour u Minecraftu. Ok, da mi krenemo na parkour koji ćemo igrati, tako da Minecraft se vraća na kanal, dosta će ga sad češće biti. Ovaj parkour je neki španski, malo prije sam samo kako nisam igrao parkour, nego sam samo ovdje da vidim okolo što ima. Parkour se zove nešto na španskom parkur se zove Parkour Torre de la Tortura to je neki grant španski ili portugalski, ne pojma ne znam ti ja, ne znam ja španski ili portugalski znači ako želite da igrate ovaj parkur samo kucajte na kako zove, zove aplikacija Andos ako niste instalirali Andos imate na mom kanalu pre prije neke 3 godine kako sam pokazivao kako da skinete laki blok mod na toj se aplikaciju upišite Parkour Torre de la Tortura ovako kako gore, kako gore iznad piše to upišite i moćete da igrate ovaj parkur, tako da Ok, ajde mi krenemo na ovaj današnji parku sad idemo ovdje okolo u sobicama šta ima, tako da ovdje imamo nekoliko stvari, tako da ovdje imamo kako zove neku, stvari bolje prvo odemo tamo, tako da idemo odbred tamo, tako da ovo, tako da ovdje ima kako zove ove informacije, znači ovdje ima informacije za mapu, ovdje ima neka Kinga Mentos, sad mrzim da čitamo i ne razumijem englesku, ovdje nije na engleskom, ovdje na španskom, tako da ono, tako da ovo je neki način, YouTube kanal, man, no i 5. ja neki YouTube kanal, nisam tražio, možda ću pogledati po svoj klip ako budem želio Tako da vi ovo sad stopirate klip, pa pročitajte. Ako vas zanima, ja sad neću da gubim vrijeme da čitam što se ovdje piše. Vi stopirite klip, pa pročitajte ako vas zanima na što ovaj mapi. Ok, odnijemo samo informacije i knjige i neka svetla, tako da idemo sad do onu drugu sobicu da vidimo što ima. Ovi sobici možemo da uključujemo i isključujemo razne stvari, tako da piše opet informacije, i opet ovdje imate no ovo nije isto, ovo je nešto kako zove i drugo, tako da ne znam što se ovdje piše, apsolutno me ne zanima. ispiše na španskom, nič ne razumijem kako da ovdje piše na Neš' piše na engleskom, nešto na španskom. Tako da, okej, okay. ovdje možemo da uključimo sva sad ćemo lijepo da vidimo, kako zove i možemo uključiti ovdje modo normal, to je sve nešto na španskom, sve ne razumijem, kako zove neki španac par parkour i ovaj, tako da ja ne znam ni je tačno pravi, ja neki tip kanal, tako da ovdje možemo da imamo on of modu, tortura, ne pojmo što to sve znači, tako da vi to sad dobro volite. ja neću ništa da diram, ću sve ovako kako je ovaj lik na na mapi, tako ću i ja da dok budem igrao, tako da, jer realno što da ne, ne, ne razume što je, a piše, a sad ne da prevodim, tako da ono, ovdje imamo kako se ovaj dano DC Caida, da, d c sajida, tako da to nemam pojma što znači, to vi možete sami da pogledate, ovdje piše na engleskom on of, ja ću ostaviti osje, osje, non, pošto je tako taj lik namjestio pa neko nekako na namjestio. Ovdje imamo pvp, to, znači, imamo PvP, to piše na engleskom, pvp on off, tako da pvp znači kad se tuče jedan protiv drugog, kad se dva igrača tuku, to znači pvp, ja ću vas uključeno, pošto može bude neki zombi, kripira nas, ne znam, nas neće, tako da, ali ja ću vas uključeno, i sad ovdje posljednji imamo, re, regenerati natural. Znači da se kako zove, kad padamo dan se dopunjavaju srcice, vratno na to misli. Tako da kada naprijed se sa velike visine, nam se prirodno dopune srcice, vratno na to misli. Ostavit ćemo i to uključeno. Ok, ajde mi da sada krenemo na ovaj parkour posle 5 minuta ili koliko već snijem, ili sada gledam. I ovdje nešto sa strane isto imamo, ovdje piše nešto jugar i kako zove, ovdje piše nešto isto jugar. Tako da mogu malo naprijed da stavim tipa nekoj bijeli boji samo nekom, kako se kaže, zelenom bojom se apsolutno ne vidi. Kako, mislim, ne vidi se lepo piše, morate baš da da bi mogli da čitate, tako da liko je liko i pravi mapu, treba da stavim neku drugi boj da se malo jasnije vidi što ovdje piše, isto tako i ovdje. Ok, ajde mi krenemo s ovim parkurom, vidite kako ovdje je prepo stvari, mi ćemo svuda tamo gore se penjemo koliko ja znam, bar zato što gore, pa zato to kažem. Ok, sad ćemo da krenemo što ovdje piše, re, no, ir, se, nem pojma, mislim da to nije engleska reč, nego to neka španska, portugalska, koja god već. Tako da, no, ok, imamo mi određeno vrijeme izgleda, imamo 5 minuta da odigramo celu mapu, koliko ovdje vidim. Tako da, kad istekne ovih 30 sekundi, vjerojatno ćemo se morati da resetujemo, nam sad nije tako, zato što odim neki timer da ga ti potrebno znači vrijeme, tako da, zašto bi sad vrijeme išlo nazad, soboko ne imaš sekundi, zašto bi vrijeme išlo nazad, tako da vjerojatno imamo, vjerojatno toliko sekundi, možemo da igramo u mapu i već sam pao, tako da, ono, nismo ne krenuli, već sam pao. Ok, ja sad da se vidimo kakav sam ja u parkouru, pošto nisam baš dugo igrao neki parkour u Minecraftu, ne mogu da se kada je tačno bio posljednji klip parkoura u Minecraftu, tako da, nevam, ne znam, je prošlo. Ok, imaš 86 sekundi, nas će biti dovoljno da se do vrha, pošto mislim, ali nisam siguran, nisam igrao mapu, pa ne znam kada istekne ovih 300 sekundi, da ćemo se vratiti skroz dole što me jako nervira, ali tako je mapa, šta da radimo sad? Tako da mislim kada to desi da ćemo se vratiti skroz dole, ćemo sve ispočetka to je mnogo nervira, ali šta da radimo, tako je mapa Ovo je za sad mnogo prost parkour Očekivao sam iskreno da će biti nešto teže, ali uopšte nije teška mapa, ja sam mislio će biti mnogo teže, bukvalno ovo Čak i oni kako se zove, najsamog, neko čovjeka koji prvi put Će to će neki početnici u parkouru će moći isto ovo da pređu jako lako, mislim, se ovaj prvi da sad poslije malo veće razdaljine, tako da, ajde da krenemo, skači, skači, skače, ne, dobro, dobro, ja sam mislim ću pasiti, tako da nisam pao, imam 259 sekundi, na se će biti dovoljno, ok, prvi checkpoint je tu, super, super, tako da gram sad kad padnemo i spomnat ćemo se ovdje, zato što imamo checkpoint, kada padnemo skozi, ali umremo, što znači ovo, ok, nas, ne, ne smijemo stavimo na ovak zove žuta, zove polja, ako stavimo na njih, bukvalno ćemo umriti kao što ste malo pre vidjeli, To ne smijemo da radimo. Bukvalno kad na to polje stanemo i izgubimo više od pola helta. To nije nikako dobro, ali se radi. Moramo znači ta polja da preskačemo nekako boga, ima i parkur zanimljiv, tako da... Meni se iskreno sviđa ovaj parkur, Tako da, ne, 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 ne padni, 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 nemoj padnaš, bukvalno za malo smogu da zaginem, bukvalno nijem još ja bih sad da čekam, mislim, na srce ali ne znam šta će li biti kad isekneš ovaj 20-35 sekundi, tako da... Moram da izbjegnemo zove, ovih žutih polja, pošto kad sajem na igru malo preste vidjeli, umreću, to je tako duže stojim, umreću. Okej, okay. aj, ne, ne, ja ću ja to pasti, tako da skači tu, skači, skači skači checkpoint tako se to radi na stradi što preko sam pre 8 godina tako se to radi na stradi ajde skači point blokovima samo na ono slime blokove pa tamo ne prvi put da poginem imamo checkpoint Checkpoint je super stvar tako da ono super tako dobro da nemam moram sve ispočetka da krećem to je ekstremno dobro skači na slime blokove ne pa jer moguće da opet nisam uspio, neću ni sjeći da zaraš mapu koliko imam još 200 sekundi, 210 da budemo precizniji. Ajde sada pokušam da skočim, ako ne naskočim opet onda već sam nije dobro pao sam iza kako sam retardiran, nema ubit um, ubiću se namjerno pa ono, bolje da nek se zato što... Kako zove da sad ne vraćam gore, to će dozeti gomilo vremena. Tako da ono super, skači, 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 a Šta se ovo dešao, pičko materinu? Ne, živim se što psujem, nemojte mi zamjeriti, jednostavno. I ljudi na lajvojima su im pisali psuju s tako da neće nikom mi psujem! A, ne mogu da pređem, o, ne mogu da verim kako se obrije Kako ne mogu da pređem? Ovo kalavo. Kako ne mogu da pređem? Kako se uopšte radi, skočite slime blokovi, slime blok treba to odbaci tamo. Ali mene neko neće da odbaci dovoljno, dovoljno daleko, tako da ono... Ne, pa šta se BREVO odeš, 183 sekunde, to neće biti dovoljno onda. Tako da to nikako ne bi, to onda neće biti dovoljno ako svako nastavi. Šta se ovo je samo to možda to može treba neki drugi način da se radi. Ako umremo, nije veze, upadit će game od će gdje smo stali, Zatočno, točno gubit ćemo bez veze vrijeme ako kako se već krenemo ispočetka tako da ako istekne ovih 169 sekundi, mislim da može game od 1 na ovoj mapi, tako da uključujemo game od 1 i dolazit ćemo ovdje da ne bi gubili opet vrijeme bez veze. Slažete se sa mnom, tako je da. A šta se ovo dešava, tako je više na, ni na pročetu, da ga pažem na vrijeme zato što ako nam istekne, samo ćemo paliti game od 1 i kut koji mili možeš se kaže. Ono, tako da, ne, od te o, tri pičke matrine ponovo. Znam, tako da, sad ovo je neki ljubičasti si daje baš te reke, smiče da dosta lakši, tako da, ono, ja i nisam baš neki profi parkour, treba trebao sam da uradim kao jumpa da naskočim na taj blok, to sam trebao da uradim, što to nisam uradio, ono, nisam, nisam ja sigurno. Skači na ljubičaste blokove, inače, me su mnogo lijepi ovi ljubičesti blokovi. Ja, slime jump! dža, ja, slavim dža, ja, sam rekao. <laughs> Bog, ne što mi je. Smejem se, sam sebi. E, skoči! Ma idu pičku materinu, a ja malo prije sam uspio sa da opet ne uspijem. Šta se brjava dešava? Ne! Izvinjam se što se dara, ne mi zamjeriti. Jednostavno, ja sam mnogo emotivna osoba i kada padnem iznervina sam mnogo to. Jednostavno, kuca mi srce 200 na sat kad igram ovakve parkurove. Kuca mi srce 200 na sat. <laughs> što se kaže, tako dobro. ono. Molim, dobre, hvala ti Bože, što si mi pomogao? O, ja se dajem. Molim te! Na onih merdevina moram da stignem. Tako da... Ajde na te merdevine! Tako se to radi, bre. Ok, sad idemo na tamno plavi der, još to 18 sekundi, ne znam da će biti dovoljno, Skoči na ove merdevine, ili ti ga merdevine? Kao god se akcento je znam, kaže merdevine, malo se ja glupiram. Ono, molim te, ne! odu ja dole, tako da no, zato što se subim bolje, da subim, zato što mrzim se vraćam, izgubit ću gomeno vremena. Ok! A, umra sam 106. 106 ili 6, kako god želite. Mislim, pravilno je 106-t, ali neki ljudi kažu 106. Gde je to t, ne dosjeti to t na slovo broju 6. Inače, mogu li pokrenu novo Minecraft preživljavanje? Svi koji su došli do ovog dijela klipa sada, Napišite mi u komentarima da li bi željeli novo Minecraft preživljavanje i da nastavimo ono koje sam, kako se zove, ovaj, radio pre nekih godina da ne bio sam klip tog preživljavanja. Ja sam i rekao da se to preživljavanje završava, ali sam malo prodomislio i sjetio se da treba dovim Ender Dragona da se tad završava zapravo to preživljavanje. Tako da, ono preživljavanje što je napisao, u 50. epizodi da je kraj, zapravo nije kraj tog serijala. Ako nije pogledao, nek pogledate krve preživljavanja. Krenuo sam u 2019. A završ... u avgustu 2019. A završio sam u aprilu 2022. godine. Tako da, to sam ja u naslovu napisao ep 50, kraj ep, to je skraćeno da epizoda. Tako da ću izbrisati kraj zato što nije kraj, zato što mogu bi da na nastavim to preživljavanje ili ako želite drugu, to inače neka starija verzija Minecrafta, tako da... Moja bi inače više volio da okrenem, neko novo preživljavanje, zato što u novom Minecraftu imate mnogo novih stvari, mislim, ne mnogo, nego imate dosta novih stvari, D mnogo dosta, to isto. Ja dok pričam, bukvalno ću umreti nekoliko puta, tako da pišu u komentarima da li želi nastavimo nas to preživljavanje ili da krenemo novo. Samo mi napišite, svi koji su došli do ovog dijela klipa, napišite to u komentarima, molim vas. Mislim, na na ljude koji žele Minecraft, to želim da kažem za Ata, Enea, e, koga, koga tu još imamo, Lazar ne znam da li Minecraft, mislim da je Ivan htio Minecraft, ako on gleda ovaj klip, napiše, tako da normalno sad govorim ljude koji su na streamima, zato što oni jesu na streamima i vidi se, tako da Čako je na streamu, tako da evo pozitav za njih i preko klipa, malo prije sam njihova imena. Ajde sad skočim na ove slime blokove, slim blok! Sad naš na ne mogu naskočim kako zove, na ovaj prvi, tako da. Sad na mogu preskočim na prvi jump slime blokova, tako da nemam pojma šta mi se dešava. Moram malo više se potrudim, eto, ne mogu se potrudim, a slime 35 sekundica, pa

Ajde, ojmo. Ovaj Sergmen, MOŽE... Pa šta ne možeš da naskočiš? Pa šta ne možeš? Neću se daram, pošto će možda neko s... ubiti. Ok, umro sam. Ok, ovdje sad sam se stvorio skroz dole, pao sam i nisam umro. Šta znači ovo je 7 sekundi, tako da ono, bolje ako se ja ubijem. Ok, šta će sad desiti? 2, 1, 2, 1, tako da ono... Što biše, tim iz Ceres in, kako se zove, ajde idemo gori, tako da ono, da imamo šta će se desiti. Ajde, zaginujem, vidimo gdje ću se sponiti, možda to i nije vrijeme toga, tako da ono... Ajde, imam sad gdje ću da ako zaginem gdje ću se stvoriti. Samo to testiramo, pa ono, ako se stvorim tamo, super, ako ne, ne... Ono, iđu game od jedan, tako da neko će možda pisati u komentarima i to nije fair, gubit ćemo gomila vremena da opet radimo. Tako da ono, ajde! Pa zaginuj! Ne, on se dopunjava i sreći kad neću. Evo, umriću tako da. OK, izgat to nije bilo to vrijeme, ja nisam dao proči, nisam dobro poč, nego piše na spansko, pa ništa ne razumem, tako da, okej, okay, mi zapravo zaposponamo ovdje gora, ne mogu da vjerujem, ja sam bio ubeđen kad to vrijeme da ćemo se mi sponavati i tako i tako dalje, ali to izgat nije bilo tako zato što piše na spanskom, i ne razumijem, ja sam pretpostavio da to to znači, ali izgleda da nije tako da super, super. Možemo da nastavimo i ne više da mislimo na vrijeme, tako da super. ok, mi da radimo i moj tako da. Ajde, ajde, ne mogu naskočim kako se to dešava, tako da ono... Ok, ajde sad pokušam da naskočim zapravo kako treba. Bilo bi mnogo lepo da prođem ovo, prođem, pređem ovo. To, to! Mislim, treba kad napadnem na slime da uradim ovaj jump, uradim jump, tako da. Ali to ja ne uradim na vrijeme izgleda. Zmah da padnem opet dole, ali to ne, neće biti lepo, bit će ružno zapravo ako padnem. I sada ponovo slime jump. Slime jump! Op, sad nisam uspio. Sad nisam uspio. Ovaj klip jedan traje 10 sati ako nastavim. Moje nek se ja potrudim ako ne uspijem, onda ću vam katovati pa da vas ne spremam baš 30 godina kako igramo i parkour. Ok, da mi nastavimo. Inače, tako da ono što je da vam kažem, ja sam Maxim Pro kanal. Volim da snijam i klipove i streamove ne idi u tri pičke materine, kako si mogu tako da ne naskučim, nema veze, nemojte, ako malo da se ovaj klip, izvinite što psujem, ja ostalo navikao sam da psujem i većina youtubera da nas psuje, tako da redko koga ćete naći da nas da ne psuje, ja jedan dek koga ja sam da uopšte ne psuje, sve drugi youtuberi u suštini psuju, tako da ono, ne reko koga ćete naći da ne psuju uopšte, tako da ono, svako će kažu, u klipu barem po jednu psovku, tako mi se čini, tako da redko koga ćete danas više nađete da ne psuje, tako da ono, Inat, danas sam gledao Srbinova dva nova klipa koji je izbacio jedan prije pet dana i jedan mislim da li je bio jučer i prekjučer, jedan je radio onaj kako zove parkour, gledam, mislim, jedan je je bio klip kako je radio onaj parkour triangle, klip se zove posle 5 godina igra Minecraft parkour i on, njemu, on je dosta dobro igrao taj parkour, mislim da je park, tak parkour mapa koju on igra bila dosta laka, tako da Srbija nego gledaš ovaj klip, mislim ne gledaš sigurno zato što nikome ne gledao sam tih par ljudi, mislim 1282 subscribera, ali pripostavljam da je više od pola tih subscribera uopšte neak, neaktivno, kaže. Više od pola subscribera je neaktivno, zato što kad planim streamo vrlo često, ne vrlo često, se zna neka desiti da ne bude ljudi na strema, ima, zato, zato kažem i niko ne komentariše uglavnom klipove, mislim, osim tih ljudi, kako za volio bi ljudi malo više komentariše klipove, kad ih nešto pitan da to komentariš, ok, umra, sam, nema veze. Če mi da je neka tirkizni ideo lakše od ovog tamno plavog dela, tako da je da to istina. Da ću ovu preći dosta lakše, I opet su ova polja gdje ne da zgazimo, mislim kad zgazimo gubilu, gubimo gominu srca, tako da, to srce tova. Inače, ako je znali, jeste da je pravilno srcu, ali ja više volim da kažem srce, Tipo pa ono kažeš, nešto mi je priraslo srcu je pravilno, ali ja više volim da kažem da mi je nešto priraslo srce tu. tako da, ja ću uvijek govoriti srcetu, iako je pravilno srcu, jednostavno ja više volim da kažem nekom je mnogo bolje i smješanje zvuči srcetu nego srcu. Tako dakle, da ja ću govoriti srce tu, vi govorite kako hoćete. Okej, okay, ajde da se mi nastimo. Zašto sam vam to uopće sad rekao? Nema veze. Skači! Skači! Oh, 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 dobro, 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 dobro. Sve u redu, sve u redu, sve je u redu. Sve u redu. Okej, okay, stigli smo ovaj... Tih deo je bio mnogo lakši nego onaj tamno plavi deo, onaj plavi, tamo plavi deo je meni bio težak zato što smo imali one slime block jumpove i nisam se baš najbolje snašao, ali sam uspio neko na kraju. Zbog tih slime block jumpove tamo plavi deo bio mnogo teže od ovog tih dela. Sad idemo na zeleni deo, tako da mislim da će ovo ovaj biti najlakši, će ga prijeći bukvalno iz prve, ali otkud ja znam, tako da možda ga prijeđem iz desete, ali mislim da ću ga prijeći iz prve zato što mi se čini mnogo lako i znam da skačem na razdaljine, ali ne znam baš da skačem kako se na slime blokove. Može neću baš spray, izgleda nije baš toliko lako. Može je ja lako zapravo, tako dono. ono. Skači, skači, dobro, dobro, sve redu, sve redu, sve redu, sve redu. Treba sad tamo na slime blok, pa se obacim tamo. Da li ću zapravo zapravo uspjeti iz prve, može i znači. Ako sad loše koči na slime blok, moramo sve ispočetno. Mislim, to je da dej iz početka. Molim te, ne! Izvinjam se se darim, nemojte mi zameriti. Ja sam vrlo emotivna osoba, tako kad padnem, imam vrlo intenzivne reakcije. Nemojte mi zameriti. Tako ono, mislim, neće meni niko zamiriti, ali ono, samo da vam kažem da se... Ako gledate ovaj klip, jako kasno uveče, kad nas vjerojte li spavio, vi ste jedini budni, smangite malo zvuk, pošto možda da reagujem intenzivno. Ok, ja skačem sada, dalje na šipke može lakše skačem? Ovdje nije lakše, za malo padnem. Tako ono, izvinjam se, kao što sam malo prekao. To, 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 bože, hvatiš ti si mi pomogao. Šta nije pomogao, da sam to svojim umećima uspio. Ok, samo ne smemo zgrazimo zlatna polja, to će nas ubiti. Moram skačem ovde Pa tu, pa ovde, tako se to radi, nestradi, Tako se to radi, nestradi, stradi. Tako se to radi, nestradi. Ne Super, stigao sam zeleni deo. Uspio sam iz druge, nisam baš iz prve, ali iz druge je bilo uspješno. Tako da, stigli smo do žutog dela. Plavi, tamo plavi deo mi je za sad bio najteži. Pa, ovaj zeleni, jesam sam jednom risno, ali sam drugi put već uspio. I to zbog slime bloka sam risno, tako da ono... Hajde, skačam po ovi žuti deo. žuti deo, ne znam da će preći iz prve ili ne. Ili. Neću, vidjet ćemo. Окей, okay, ако сега паднем море доле, е мъртън съм, защото това поле е смъртоносна. Окей, okay, имаме от едно смертоносно поле, не сме тук да станем, мисля, можем да ма, па се бързо померим, защото едно поле нас не убие инстантно, ако нас скине само гомин от сърце. Така да, че, Skati, skači, skači stoko je bre, ovaj žuti da smo prešli iz prve. Izgleda kako idemo gore da je sve lakše, bukvalno. Prva dva, tri dela su meni bila dosta teža, nemam pojme dole to što sam tek krenuo. I nisam baš uležbao sad kad sam prešao dva, tri polja, možda sam već uležbao, pa mi ovi drugi delovi lakši. Može i do toga, može i nije, tako da ono. A i sad da idemo ova okna, vrlo da ih otvorimo da mogu da se popnemo na njih, tako da. Pa ćemo onda skočiti da ih, pa da ih zatvorimo ovako. Pa sad skoči na to okno, e, bravo. Na okno zatvori okno, je bilo laganeze, što se kaže. Tako da skači na Polja. Na narančasta polja. Da ova polja, bukvalno nemoj ja pojma šta. Tako dakle, da, ajde, skači, skači, ovo neki španski parkour, ovo je mapu, svaka mu čast. Mnogo mi sviđa ova mapa i baš je zanimljiva. I... Skači na ova vrata, vrata mi, vrata mi, vrata, vrata, šta je pravi, pojma sam. Treba, gdje treba treba samo s da sam se zbog vrata izgubio. Ne treba tamo da li smo već bili, gdje se treba nas sunci ti kalavo. Treba možda skočimo na vrata, treba možda, Vidite, možete staviti na to polje, ali brzo se pomerite, tako da ono, možda će to biti neki dao par kura. Ja, ova bi bilo dosta loše da imamo određeno vrijeme da pređemo. Ja sam i na početku i mislio da imamo 5 minuta da pređemo. Ako neko zna šta je značio taj timer što kucava ovdje sa strane, neki Alin Tecan izbacio novi klip, tu nas ne zanima. Sada to je neki indijac, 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 kako se već kaže, nisam sigurno, indij, nije indijana, zato što indijanci iz Amerike, on je indijac, kako Pratim nekog indicaja na youtube pa od sad je on izbačao novi klip, a pa što da kažem vam ono pa bi bila dosta lošija da ima neko vrijeme kako za ovaj kao što sam ja malo prije da je ono za što je se strane stavilo vreme, ali nemam pojma što je to bilo, to nije bilo vreme dok možemo da mapu, nego ne znam ja što je bilo. Ako neko zna u komentarima što je bilo, ono vreme sa strane na početku kada kad sam tako tu mapu, ovo što je bilo na kraju što je kucao 300 sekundi po 10.99, po 97 i koliko već bilo. Tako da ako neko zna što je značio taj timer sa strane, neka napiše u komentarima, pošto me realno mnogo zanima. Tako da volao bih da napišete to u komentarima, pošto me baš baš zanima. Ok, gdje sad treba da idemo, malo se pa da nađem gde treba da idemo. Ja, sine, sinko koga treba, da idem sunziti kalajsano. Kalavu stoji, kako kalajsano? Kako se skače, naskačuje na ova vrata, naskačuje. Kako se skače na ova vrata, sunce. E, evo ga, Uspio sam to, to, to! Jaz sem še vedno zunaj, od resom, skočil sem, zdaj se sa vrata na to polje in bil sem tako srečen. Mislim, ni to polje, ne gre več. Skači na ovo, ne samo samo, skočimo nazaj na polje. Če se zadržimo sekundo, dve, umirimo. Mislim, ne bomo baš ono korreti čim zdaj, lahko povečamo hribu, ampak največ, da risikno počutimo. Moramo začeti od checkpointa. Ok, super, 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 super ki mi je spasil. Šal je se? Ok, skači, skači checkpoint, tako se to radi, bre. Ovaj nagradi si dao, opet nisam nijednom vristao, nego sam samo tražio put. Tako da, ovi inače zeleni deo, kako zove zeleni deo, žuti i nagradi su bili veoma lagani, barem za mene možeš neko biti teđe ko bude igrao u parkour mapu, ali meni su lagani, pošto sam s ja snimao dosta Minecraft i Roblox parkoura na svom kanalu. Tako da, ajde nastavimo. Skači, ne smo skaramo na ovo polje, pošto ćemo da umremo, a ne bi bilo lepo, baš da umremo, tako da ono, nećemo da dozvolimo se to desi. Де си? Скачи! В паркур Майнкрафту! Мой! Скачи са, но на не мердевине. Мердевине е ли какво год? Тако е бре е обсидиан дело, Тако дай да малко застанем да не нещо. Я съм гледал донес сербия на клипове. Како и гонай паркур. vi se zove triangel, tako zvani parkour i taj parkour je meni, bar na video, izgledao lako, tako da napišu u komentarima da li želite da snimim ja taj parkur, neko da prvo da ga skinem u svoj Minecraft svijet i da igram zato što onaj koji je Srbijan snimio, ako ne znate na kojem mislim, ovaj novi Serbijanov klip kako zove klip zove posle 5 godina igram Minecraft parkour Vukon, ako želite da snimim taj parkour koji on da pokušam ja da ga prijeđem pošto meni na video izgledao lako, ostavite i za to komentar pošto me mnogo zanima Da li želite da igram taj parkour koji je Serbijan igra na svom m, tako da, ok, da se mi sad vratimo na parku, ovaj, u ovom obsidian delu se bukalo nije obsidian, ovaj stvari šta priča, kakav je ovo ovaj Ovo bre nije obsidian, ovo ovaj je crna vuna više već, crni blok nije ni vuna. Ovo ovaj bre nije obsidian, ovo ovaj je crni blok, na ovom crnom bloku se apsolutno ništa ne vidi, vi stvari ovdje da treba ovdje skočimo. Tako da ono, i sad gran treba tamo ovdje ovaj se apsolutno ništa ne vidi, da treba skočiš! Tako se to radi, ne stradi. Skoči! Skoči! Skoči, okej! Okay. Što znači bi ovdje ubacili, tako da ne možemo ovdje ništa doradimo. Inače, sviđa mi se ovo što izgleda kao staklena koga još ovdje je svuda staklo oko ovog parkura kako idemo gore i kad se popnemo skroz gore, sviđa mi se ovo, svaka čast ovom niko što napravi ovako je staklo oko zovi

Ako vam se svideo obavezno, obavezno, ostavite like, subscribe-ujte se su na ovaj kanal, meni je ovaj parkur bio jako, jako zanimljiv, nije bio toliko težak, Bio je moment gdje sam se baš onako mučio da priđem, ali ja sam to sve savladao, najteži dio prije po meni bio tamno plavi dio, zato što ima najviše slime block jumpova, a meni, kao što ste vidjeli, slime block i nije išao nešto baš najbolje, naučit ću ga ako, još dva, tri parkura ako budemo snimali, i ću da skačem perfektno na te slime blokove. ali danas ja sam započeo, dugo. Parkour da Minecraft nisam baš bio najbolji, tako da vratili na početak, nema veze, tako da nema veze što se vratio na početak, tako da bukvalno nema veze. Sad i nakon klip, tako da probajte vidite ga to je pa mi napišite i to pored svega onoga što sam vas pitao. Svi koji se dođe sada do kraja, ako budete igrali u mapu, rekao sam kako je skate, uđete na mnost i upišete kako zove parkour. Upišete parkour, tore, dela, tortura, upišete i skinete u mapu, tako da ono, probajte vidjeti ga to u parkour mapu i ako budete igrali, napišu komentarima da li ste vi lako prešli ili nije, ili niste, ja, ja sam već rekao, meni je bila dosta, dosta zanimljiva, meni je ovo bila baš, baš zanimljiva parkour mapa, svaka čast liku koju je napravila mapu, baš mi se jako puno svidjela i nadam se si vama svidjeti kako budete igrali, Najviše mi se mi svidjela, pogotovo ona stakljena kako je to sam napravio komentarima, kako je napravio. когато спробвам да е да изглежда като стакан на кугъл, ми се по-свича. То е то! Лайкуйте тази клип, субскрайбвай се на новият канал. Ето, Майнкът се е вратил после 3 месеца на канал. Днес съм дошъл да играем е малко паркур. Sljedeći klip Minecrafta može bude čak i sutra, ali ne vjerujem. Sljedeći klip Minecrafta će biti vjerojatno za 2-3 dana, vjerojatno će biti preživljavanje, i tutorial i lucky block. Teško će biti vaš opet parkour, ali vidjet ćemo. Tako da to je to, probajte vidjeti igra to je parkour, pa mi napišite u komentarima da je ima bio lak ili nije. Tako da ono, to je to. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ban, završi sam ovaj parkour, da sam sada opet sponovao dole. Ovo bi mogli bude thumbnail videa. Ćao!